već dugi niz godina, prilike jedno 15-ak, imam problema sa paradontozom. Prošle godine je to eskaliralo i počeli su mi zubi ispadati. Ja sam morao 6 zubi vaditi u nekih mjesec i pol dana. Moj stomatolog u Slavonskom Brodu me savjetovao da treba posjetiti stručnjaka i pronaći ustanovu koja bi mogla taj problem riješiti na najbolji mogući način. Ja sam putem web stranice došao do dental centra Ostojić. Odmah sam ih kontaktirao i ljubazno osoblje mi odmah najavilo, dogovorilo termin kod doktorice Renate kroz krok par dana. Brzo je to sve bilo i profesionalno odrađeno. Ja sam dobio dijagnozu, dobio ponudu i ja sam se javio na to, dogovorio. Evo, prvi korak je napravljen uspješno. Moram pohvaliti da je napravljeno sve profesionalno, stručno, osobu izuzetno ljubazno, gdje je pacijent na prvom mjestu. Posebno bih istaknuo organiziranost, gdje se zna točno ko šta radi unutar klinike, informiranost, gdje jednostavno svi djelatnici znaju šta je dogovoreno u početku, šta se radilo, šta se radi danas i koji je krajnji cilj. I na kraju bih istaknuo i smještaj koji je izuzetno odličan i sa kafe barom i sa bazenom.